A ovako izgleda jedna od studentskih soba u studentskom domu. Prvi studenti su se već uselili, a zbog pridržavanja strogih epidemioloških mjera nismo mogli ući u toranj gdje borave studenti, no međutim uspjeli smo vidjeti jednu od identičnih soba u susjednom tornju. Ravnatelj studentskog doma Marko Potrebica otkrio je kako je danas u domu selilo šestero od 187 studenata, koliko ih se očekuje u ovoj akademskoj godini. Opremanje je pri kraju, a svi studenti bi trebali useliti do početka listopada. Potrebica se osvrnuo i na mjesta koja se nisu popunila. Zbog skupog studiranja u Dubrovniku imamo pad broja studenata koji nisu iz područja grada Dubrovnika, tako da imamo 300-tinjak slobodnih mjesta koja smo u dogovoru sa sveučilištem u Dubrovniku dali upravo akademskoj zajednici, što profesorima, što nekim ljetnim i zimskim školama ili znanstvenim aktivnostima. Prvi studenti zadovoljni useljenjem. Olakšava jer sam velike novce davala na privatni smještaj i režije su bile jako velike, što ovdje sad neće biti problema. Teretana, prostori za druženje i zabavu će neko vrijeme biti zatvoreni zbog epidemioloških mjera. Na neki način smo radili nekakve podjele studenata prema odjelu na kojem studiraju. Što se tiče prostora za učenje i druženje, njega smo u ovome trenutku također zatvorili. Međutim, čajne kuhinje su otvorene, sukladno uputi 20 minuta. Dvije osobe mogu boraviti sa istog kata u čajnoj kuhinji, jer čajna kuhinja se nalazi na svakom od katova. Ukupna cijena smještaja je 850 kuna, a za sve one koji nisu ostvarili pravo na subvencionirani smještaj, cijena je 200 kuna skuplja. A dugo očekivani dom napokon bi trebao omogućiti Dubrovniku status studentskog grada koji već dugo želi biti.